Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Na početku smo još jednog izdanja informativno-mozaične emisije Čakula na Jadranu. Evo tko su nam danas gosti i o čemu čakulamo. Prva u studiju bit će Nada Maršić, direktorica turističke zajednice Kaštela u povodu manifestacije Nostalgija sedmih dana tradicije Kaštela 2016. što će se održati od 24. do 26. ovog mjeseca, dakle tijekom vikenda. Nakon toga stižu nam gosti iz Pomorskog športsko-ribolovnog kluba Stobreć i to Mladen Bučetić, voditelj škole ribolova, seniorka Željka Marković, Ana Cokarić, kategorija U21 i Marija Trogrlić iz kategorije U16. Uvodno je dovoljno, vjerujem, reći da klub svake godine organizira malu školu ribolova. Nakon toga sa našim gostima čakulamo ususret Međunarodnom dječjem festivalu Mali Split 2016. Ovaj utorak gosti su nam pjevačica Carmen Pletikosić i skladatelj Boris Krivec, a putem telefona nakratko ćemo otići do Virovitice i Karlovca gdje nas čekaju Ana Filipović, voditeljica zbora glazbene igraonice glazbene škole Jan Blašimski i Irena Božičević, voditeljica dječjeg zbora Zorica, dakle zborovi koji će ove godine nastupiti na Malom Splitu. Nadalje, u rubrici Tema tjedna govorimo o jučerašnjoj svečanoj premijeri filma Ima li koga, održanoj u splitskoj kinoteci Zlatna vrata. Film je rađen u produkciji TV Akademije Visoke škole za multimedijske i komunikacijske tehnologije, a progovara o mladenačkoj delikvenciji. Pripremili smo i prilog sa izložbe nakita o dvorcu Vituri u Kaštelu Lukšiću, autora Feđe Arona Bučića i Jasminke Kos. Kako su pred nama dva praznika i vikend, evo odmah i vremenske prognoze do kraja tjedna. Sutra će biti pretežno sunčano i još malo toplije. Najviša dnevna temperatura između 26 i 31 stupanj Celzijev duži Jadrana. Slično će vrijeme prevladavati i idućih dana, dakle i dalje vrlo toplo, a od četvrtka do subote i vruće. U unutrašnjosti u petak i tijekom vikenda pljuskovi su vrlo vjerovatni, poručuju sinoptičari. I kako smo najavili, naša današnja prva gošća, naravno s povodom, u studiju Čakule na Jadranu i direktorica turističke zajednice grada Kaštela, Nada Maršića, u povodu manifestacije Nostalgija sedmih dana tradicije Kaštela 2016. koje se održavaju ove godine od 24. do 26. lipnja, odnosno od petka do nedjelje. Nado, lijep pozdrav, dobro nam došli. Lijep pozdrav i vama, bolje vas našla i naravno dobar dan i svim gledateljima. Evo, odmah vam čestitamo na lijepom stylingu, prekladno uz temu. Htjela sam samo reći da možda slika govori više od riječi, pa sad da ne bi puno pričali šta ćemo tamo pokazivati, između ostalog naravno i tradicijske nošnje. A nošnja koja je danas na vama je baš naravno, jedna od tih. Kaštelanska tradicijska nošnja, kraj 19. stoljeća, jedna jako lijepa replika Kulturno-umjetničkog društva Zaninović iz Kaštel Kambelovca. I evo, sve pohvale društvu. Sedmi su dani manifestacije Nostalgija, iskustvo je već tu. Ajmo redom, evo, petka do nedjelje, kakav je program, što očekuje publiku ove godine? Pa program je jako bogat, to je zapravo, sami početak je bio sa revijom tradicijske nošnje i obrtništva Nostalgija. Jedan dan bi, jednu večer bolje rečeno, bi napravili reviju, radili smo uobičajeno reviju tradicijske nošnje, a sljedeću večer naravno sve popraćenu bogatim folklornim i glazbenim programom, opet sve tradicijski, kudovi, klape i tako, a sljedeću večer bi radili večer modnih kreatora koji se u svom izričaju koriste ili tradicijskim motivima ili materijalima ili tako. Opet, naravno, sve bogato i prebogato sa folklornim i glazbenim programom. Međutim, evo, sedam je godina, iz godine u godinu manifestacija se obogaćuje. Mi imamo u sklopu manifestacije i sedme dane, odnosno sedmi ekoetno sajam u Kaštelima.
kojeg otvaramo zajedno sa zapravo kompletnom manifestacijom već u petak u 11 sati, kako je to uobičajeno, opet uz glazbeni program na Brcu Gašta Starom. U sklopu ovoga je naravno i gastro-eno večer naših udruženja obrtnika Kaštele, njihovih gostiju. Ona je u subotu. Ove godine u petak na večer izuzetno i po prvi put imamo slovensku večer, gdje naši gosti zapravo cijelu večer predstavljaju Tranjsku, znači jednu pokrajinu u Sloveniji, sa njenim pjesmama, plesovima i gastronomijom. Znači, petak je gastro-etno-slovenska večer, a subotu je večer udruženja obrtnika Kaštela. Evo tu nas, kako vidim, prate motivi sa prošlogodišnjeg otvaranja ovih lani šestih dana. Isto na Brcu u Kaštel Starome. Evo da preskočim ponovo na ovu godinu. Ove godine je subota 25.6. Ujutro u 10 sati bogati program posvećeni Danu državnosti. Koristim prigodu unaprijed da svima čestitam Dan državnosti i da ih pozovem na Brce u Kaštel Stari na jedan opet folklorni i zabavni program. Na večer je udruženje obrtnika na portu u Kaštel Starom sa bogatom gastronomskom ponudom. 15 udruženja obrtnika dolazi iz cijele Hrvatske. A u nedjelju ujutro imamo kaštelansku marendu, znači Kuza Ninović nam će biti u jednom folklornoj podlozi. Što je za marendu, evo da upitamo? Tradicionalno srdele, naravno, to ne može faliti. A tu su i kaštelanski makaruni, tako da je to ono na neki način što... Čaša dobrog vina uz to ide, vidim da je predviđeno ovdje po programu. Mislim, svaki od tih dana je nekakva degustacija nečega. Na štandovima ljudi koji prodaju svoje proizvode, znači proizvođača suhomesnatih proizvoda, sireva i tako to, koji su tu ta tri dana, pa će tu biti nešto i pića razno raznih, od rakija do vina i što se može degustirati i naravno kupiti, to je bit svega. A na večer i petak, kad budu Slovenci radili slovensku večer, slovenska će biti gastronomija, subotu će biti sve hrvatska gastronomija, mogu to tako kazati. Znači, jelom i pićem po lijepoj našoj, možemo to tako reći. A nedjelju imamo od kaštelanske marende ujutro na večer do revije tradicijske nošnje i obrtništva. Dakle, ove godine će to biti revija modnih kreatora sa zaista bogatim folklornim sadržajima. Ove godine nam dolazi u goste Kud jedinstvo iz Splita. Oni nisu davno bili u Kaštelima, a priključit će im se naravno i Kud Putalj, novo osnovani kaštelanski kud, Kud Pleter, Kud iz Mostara. A mislim da je zanimljivost i hvale vrijedno to što ovogodišnja sedma revija Nostalgija je ujedno na neki način se poklopila sa sedmom obljetnicom smrti našeg pučkog pjesnika kaštelanina Ive Cvitića, koji je proslavio i sebe i Kaštela i Hrvatsku sa svojim poznatim stihovima. Pa ćemo nekako tu večer posvetiti upravo njemu, a stihove Cvitićeve će čitati naš poznati eminentni dramski umjetnik Joško Ševo, a naravno nastupit će i Dražen Žanko, jer je on i proslavio i Kaštela i sebe i Cvitića upravo uglazbljenim Cvitićevim stihovima. Tako da zaista ta tri dana, evo, očekujemo. Ulaz je slobodan. Naravno, na sve manifestacije u Kaštelima ulaz slobodan. U sva ta tri dana očekujemo jako puno posjetitelja, gostiju i domaćih. Ovom prilikom naravno svih pozivam da dođu i pogledaju šta radimo, šta naši kudovi rade. Kroz sve ove programe smo nastojali predstaviti sve kudove, dakle i jutarnje i večernje, sve kaštelanske kudove, to hoću reći, jer mi imamo i Kusean Kaštela i Kuza Ninović i novi Kud Putalj. Imamo nekoliko klapa od pučkih pivača koji kreću od petka ujutro do klape Neverin, klape Štorija, dakle nova klapa Šinjorine isto nastupa jedan od dana. Dakle, nekoliko klapa i ženskih i muških u Kaštelima imamo, a dolaze nam i gosti i iz Dugopolja i iz Splita, a iz Mostara. Dakle, pomalo međunarodni, da ne govorim, samu slovensku večer gdje su
zapravo naši gosti ujedno i domaćini Slovenci. Uh-huh. Što komentiraju stranci, odnosno gosti u Kaštelima, inače i proteklih godina, evo, i sada, kakvi komentari dopiru do vas? Pitaju li što? Svakako da pitaju. Uh-huh. Goste, naravno da zanimaju lijepe plaže, a isto tako ih i zanima gastronomija i enologija. To im je jedno od bitnijih momenata. Aha. Gdje je dobra hrana. Zanimaju da kako i pučke fešte. Zapravo, gostima jako zanimljivo to da mi pučke fešte, pogotovo recimo koje su vezane uz određene crkvene datume, radimo tradicionalno i to nije uopće vezano za turističku sezonu. To njima vrlo zanimljivo jer oni su shvatili da se takve fešte događaju bez obzira na turističku sezonu. Kako bih rekla, dakle, i kad nije turistička sezona, postoje određene fešte, procesije, poslije procesija nekakva pučka događanja. Dakle, to je njima onako kao, shvatili su da to nije isključivo i samo radi turizma, nego da je to zaista jedna tradicija koju naravno njegujemo i sad idu zapravo taj film od prošle godine koju njegujemo i jako nam je zapravo bitno da sačuvamo ono što je najbitnije za nas, svoju tradiciju u nošnji i u nematerijalnoj kulturnoj baštini, dakle u pjesmi i plesu, što su određeni ti dijelovi naše baštine već i zaštićeni pod UNESCO-om. Ono čime se od ove godine Kaštela mogu pohvaliti, evo jedna lijepa brošura, Vizit Kaštela, mi ćemo to evo malo pokazati, koliko se može, sve tu rekli bismo na jednom mjestu. Evo malo da prokomentiramo tako je, sadržaj brošure, što se htjelo stvari. Kaštela već zapravo godinama, grad Kaštela radi vrlo, vrlo uspješno kaštelansko, kulturno i zabavno ljeto. Zadnjih godina veći akcent na kulturnom ljetu. Ove godine smo zapravo program kaštelanskog kulturnog ljeta i nekakve osnovne podatke što bi mogli biti zanimljivi gostima objedinili u jednoj brošuri. Nazvali smo je Vizit Kaštela, to je nekakav prepoznatljivi naziv, već postoji kao takav prepoznatljiv i kad gosti traže lako ga mogu pronaći, znaju šta već traže. Glavni sadržaj brošure je naravno program ljeta, ali tu su i nekakvi osnovni podaci o prvoj pomoći, brojima turističke zajednice, takse službe, dakle neki osnovni podaci o nekakvim bitnim stvarima koje bi gostima bili zanimljivi u destinaciji, a isto tako i osnovni podaci o lokalitetima kaštelanskim, dakle Muzeju grada Kaštela, Staroj Maslini, pričica o Miljenku i Dobrili. Dakle, puno nekakvih podataka kratkih, zanimljivih gostima, ja se nadam, i naravno na hrvatskom i engleskom jeziku, tako da velika većina gostiju znači može napraviti svoj plan posjeta Kaštelima, plan onoga šta želi raditi u Kaštelima, koje eventualno restorane posjetiti u Kaštelima, jer i te brojeve i adrese imamo isto u ovoj brošurici, tako da mislim da ovo je jedan vrlo, vrlo uspješan zajednički projekt grada Kaštela i turističke zajednice grada Kaštela. Od danas je praktički brošurica u opticaju i može se nabaviti na svim punktovima turističke zajednice grada Kaštela, a distribuirat ćemo i dalje, naravno. Evo, još da vas pitamo za kraj, budući smo evo na pragu glavne turističke sezone, kakva je situacija, kakva su očekivanja? Pa sezona se razvija, mogu reći, jako lijepo. Ona, brojke su, ajmo reći, malo u nelogičnosti u odnosu na prošlu godinu, pa recimo jedan mjesec imamo 5% povećanja broja dolazaka i noćenja, a drugi 35%, pa mi je to malo, evo recimo da ćemo pričekat kraj 6. mjeseca pa ćemo vidjeti i moći reći kakva je presezona. U svakom slučaju, u ukupnim brojkama, ukupnim ne po mjesecima, nego ukupnim brojkama, nekih od 5 do 6% će biti povećanje i u dolascima i u noćenjima, s tim da opet moram naglasiti da su Kaštela, nažalost, baš onako sezonalna destinacija. Nedostatak je značajan hotelskog smještaja, tako da veliku većinu noćenja ostvaruje privatni smještaj, što je mahom zapravo
njihova noćenja su smještena između 15.6. i 15.9. iako naravno ima i naših iznajmljivača koji imaju daleko, daleko dužu sezonu. I zaista mislim da će se najbolje brojke vidjeti tijekom ovih tri ljetna mjeseca, jer to je najveći broj ostvarenih noćenja. Dobro, ali Kaštela bilježe taj jedan uzlazni trend, recimo ne, to tako. Stalno. Kaštela zapravo već u nekoliko 7-8 zadnjih godina bilježe stalni uzlazni trend. Evo, mi smo prošle godine ostvarili nešto više od 280.000 noćenja u registriranom smještaju i još nekih 30.000 noćenja kod prijatelja, zapravo od strane prijatelja i rodbine. Ove godine očekujemo daleko, daleko veće brojke, jer iz godine u godinu imamo daleko, daleko veći broj smještajnih kapaciteta. Sad smo već negdje na nekih 740 registriranih privatnih iznajmljivača, a dnevno, na dnevnoj bazi dobivamo nova rješenja, odnosno nove iznajmljivače. Evo, idemo za kraj se još jednom vratiti manifestaciji Nostalgija. Pa evo, mislim da je bilo zgodno da baš vi, evo, kamera je tu, uputite poziv svima u Kaštela, eli, od 24. do 26. izvolite. Pozivamo, znači, sve vaše gledatelje, u prvom redu naše Kaštelane, onda sve ljude dobre volje i svih susjednih gradova, njihove goste i prijatelje, od 24.6. do 26.6. dakle, od petka do nedjelje, nedjelju naravno uključivo. Nedjelju je, mogu reći tako, šlag na tortu, ova naša lijepa revija tradicijske nošnje i obrtništva na večer. Dakle, sve ljude dobre volje u Kaštela, uživajmo u plesu, pjesmi i mirisima i opusima, ne samo Kaštela, nego i cijele Hrvatske. Baš ste lijepo to kazali. Hvala, hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. U današnjoj rubrici Tema tjedna govorimo o jučerašnjoj svečanoj premijeri filma Ima li koga, održanoj u splitskoj kinoteci Zlatna vrata. Naime, film je rađen u produkciji TV Akademije Visoke škole za multimedijske i komunikacijske tehnologije, a progovara o mladenačkoj delikvenciji. Film Ima li koga nastao je kao adaptacija priče profesora Slobodana Uzeljca i pod mentorskom palicom redateljske grupe redatelja Joška Jerončića, no u prvom su planu zapravo diplomanti i studenti TV Akademije u Splitu, Visoke škole za multimedijske i komunikacijske tehnologije, kao i brojnih glumaca i suradnika s Umjetničke akademije u Splitu. Film je producirao predsjednik upravnog vijeća TV Akademije gospodin Stipe Latković, a upravo toj školi idu sve zasluge i pohvale na ovom značajnom projektu. Naravno, to je TV Akademija je napravila jedan veliki iskorak na čelu sa glavnim producentom gospodinom Stipom Latkovićem, koji da je to cijeli jedan tim ljudi koji je uvidio vrijednost i potrebu ovakvog projekta, to jest da se ovakav projekt napravi i dogodi i sada evo i predstavi gradu Splitu. Završni rad prve generacije studenata TV Akademije donosi priču o 23-godišnjem pomorcu kojeg poznanici zovu Bili. O glavnom liku znamo da je djetinjstvo proveo u domovima za nezbrinutu djecu i da su ga sustav, obrazovni, socijalni kao i društvo često ostavljali na cjedilu. Priča profesora Slobodana Uzeljca na trenutke je mračan, gotovo dokumentaristički zapis surove stvarnosti, ali nada je uvijek prisutna. On sam to zna najbolje, jer je svoj znanstveni i profesionalni život posvetio radu s mladima s poremećajem u ponašanju, kao i s djecom koja poput glavnog lika nema u nikoga, pa na inspiraciju nije trebalo dugo čekati. Split je grad otvorena srca za čitav svijet, a često puta zaboravi, kao i drugi gradovi i druga naša mjesta, na svoje ljude. I to baš one kojima je ta pomoć najpotrebnija. U slučaju Biloga to je više nego jasno. A inspiracija je nastajala dugo, nije ona provocirana nekim posebnim slučajem. Puno je, nažalost, takvih slučajeva, utoliko je naša odgovornost veća.
Glavni lik utjelovio je mladi Luka Čerjan, student umjetničke akademije u Splitu, dok su dvojicu sporednih i negativnih likova odigrali sjajni Ivan Baranović te Katarina Romac u ulozi Lele, diplomirani glumci umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu. A na filmu je bilo jedno jako zanimljivo iskustvo i bilo mi je jako lijepo i mislim da sam naučio puno toga i ekipa je bila izvanredna, tako da je bilo i zabavno jako. Pa prije svega bih volio da ga pogledaju mladi, a općenito ljudi pa da vide da evo, suradnja TV Akademije Jadran i suradnja Umjetničke akademije u Splitu, nekakav entuzijazam, nekakvi novi ljudi, mladi ljudi koji bi, ako Bog da, kroz idući period trebali nositi kulturnu scenu ovog grada i prije svega radi toga. A i mislim da film sam po sebi ima određenu kvalitetu zbog kojeg se treba isplati ga se pogledati. Pa da, ja bih pohvalila produkciju, pohvalila bi kolege studente i svoje kolege glumce. Mi smo imali priliku surađivati na studentskim, isključivo studentskim filmovima. Ovo je ipak bila nešto veća produkcija. Neki od suradnika filma su i poznati Branko Ivanda, Milan Štrlić, Nenad Srdelić, Filip Radoš, Snježana Sinovčić te Jasna Utrobičić. A na filmu su radili i brojni stručnjaci hrvatske kinematografije, od kojih mnogi predaju studentima na TV Akademiji. Ovo je zaista izvanredno da paralelno mogu imati praksu, ujedno i prateći samu teoriju. Brojni su uglednici iz različitih područja hrvatskog javnog života došli i podržali film, a posebno su se mogli čuti pohvale značaja koji ovaj film ima za kulturnu promociju Splita. Neki su stoga istaknuli kako je ovo pozitivan primjer svojevrsne kulturne decentralizacije, iskorak i znak da se sve dobro ne mora uvijek događati u Zagrebu. Izuzetno, svaka, zapravo sve što se god u gradu događa je i njegova promocija, ali ovo zapravo pokazuje da grad Split ima određene potencijale, da ima neke mlade ljude, da ima i neke koji žele to sve skupa i mogu organizirati i to daje nadu zapravo da Split, ono što ja uvijek volim reći, ima pravo, ne samo želju s moje strane i vjerujem drugih građana, nego je njegovo pravo da bude jedna ljetna prijestolnica Hrvatske. Pa film je izvrstan, moram čestitati mladim glumcima na zaista odlično odrađenom poslu, a ovo je izvrsna prezentacija našeg grada, s obzirom da su lokacije na kojima su snimljen ovaj film zaista najatraktivnije lokacije. Je, apsolutno. Dakle, film jest promocija grada Splita. U filmu su i tehnički prikazani jako lijepi elementi grada Splita, ali nekako i ona jedna vrijednost koju ljudski potencijal grada Splita definitivno ima. Pa bilo je jako dobro, bilo je jako zanimljivo i rekao bih životno. Jedno dobro iskustvo. Mislim da je kratko traje, ali vrijedilo je pogledati. Zaista je vrijedilo pogledati. Pa i time sam jako, jako ugodno iznenađena, a i mislim da je izvanredno da se ovdje u Splitu, a ne samo u Zagrebu, razvija jedna nova medijska kreativna snaga u mladim ljudima i svih područja produkcije ovakvog igranog umjetničkog programa. Pa film je zaista sjajan, divna jedna priča i evo, tim više što je to istinita priča, a takvi se priča, evo, znademo iz novina non stop događa. Film Ima li koga proizvod je kreativne sinergije i suradnje između TV Akademije, privatne stručne visoke škole i Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu. Dekan Umjetničke akademije istaknuo je kako je riječ tek o prvoj suradnji, ali kako se nada onoj daljnjoj, jer su kvaliteta i pomicanje granica interesi obiju institucija. Trud i zalaganje za realizaciju ovog projekta ide i gospođi Luani Perici, dekanici TV Akademije, a film je nastao i u koprodukciji televizije Jadran. Koproducentica filma bila je tako direktorica te televizije gospođa Ivana Čikeš Županović. Profesor Perazović stoga ističe kako se samostalno teško može napraviti nešto ovako kvalitetno. Ključ je uvijek u zajedničkom promišljanju i talentu. Ovo je film koji je nastao, vidjeli smo, suradnjom i jednih i drugih. Normalno, film je u produkciji TV Akademije, naši su glumci i nadamo se daljnjoj suradnji. Film inspiriran stvarnim događajima, čiji protagonisti ocrtavaju sudbine mnogih mladih ljudi koji se može smjestiti u bilo koji grad u našoj zemlji, glasno postavlja pitanje ima li koga. Neizgovoreni nastavak bio bi je li društvo odgovorilo. Film će pak svoj put do publike pronaći na festivalskim projekcijama u koje uskoro kreće.
Za nezaboravan doživljaj organizirajte vjenčanje u hotelu Atrium. U najvećoj dvorani u centru Splita očekuju vas birane delicije. Mladencima i dar, noćenje uz romantični postav i korištenje wellnessa. Nazovite 200 000 i dogovorite posjet. Hotel Atrium Split. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara. Iskustvo rada na više od 5000 objekata. Završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske. Visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukic-dam.hr. Vokel Vinjani Posuši otvorio je ekskluzivni izložbeno-prodajni salon na više od 9000 metara kvadratnih. Vokel vam nudi širok izbor keramike, sanitarije, klimatizacije, vodomaterijala, centralno grijanje, laminata i parketa. Mogućnost povrata PDV-a ili dostave na kućnu adresu. Više informacija na www.vokel.com. Višegodišnje iskustvo, vrhunski, najučinkovitiji tretmani, Beauty Centar Gorica. Zablistajte uz trajnu šminku. Pomladite se tretmanima laserom, sve nepravilnosti i problemi na koži postaće prošlost. Uklonite kapilare mikrovalovima, a bore, ožiljke, strije ili celulit Carbox terapijom. Neželjene četlačice nestati nakon tretmana laserom ili depilacije šećernom pastom. A višak kilograma se istopiti uz kriolipolizu, kavitaciju, radiofrekvenciju ili tretman HIT uređajem Hidrokolon. Vaša adresa za blistavi izgled, Kuća zdravlja i ljepote Gorica. Ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše. Ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. A u idućim minutama naše Čakule na Jadranu govorimo o ribolovu. Iz Pomorskog športskog ribolovnog društva Stobreč stižu nam gosti i to redom Mladen Vučetić, voditelj škole ribolova. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala. Seniorka Željka Marković. Željka, lijep pozdrav. Iz kategorije U21 Ana Cokarić. Pozdravana. I Marija Trogrlić, kategorija U16. Lijep pozdrav Marija i tebi. Dobro nam došli još jednom. Evo, mi smo u uvodnoj emisiji kazali da klub svake godine organizira i besplatnu malu školu ribolova kako bismo privukli naše gledatelje. No, o tome ćemo nešto kasnije. Gospodine Vučetić, evo idemo predstaviti klub u najkraćim onako crtama, iako on ima popriličnu tradiciju. Jedan je od najstarijih, ako ne i najstariji. Nije, ne, daleko, daleko od toga, ima puno starijih klubova u Splitu. Ovo je klub koji je formiran tek 72. godine. Znači, ima jednu dosta dugu tradiciju, ali što se tiče samog natjecateljskog dijela ribolova, tu smo malo bili u zaostatku za ostalima, obzirom da je klub napravljen u uvali Stobreča, tek tamo 80. godina, nije bilo natjecanja.
Ja sam, eto, Stobečki Zet i na taj način sam se pojavio u ovoj sredini. Aha. Inače sam ponika tu u Splitu na Matejuški u Lubina, to je, svi Splićani znaju gdje je to. Međutim, kad sam došao tamo, onda smo započeli eto, ovo što se sad kotrlja već 20-ak godina, 20 nešto godina, uh-huh. A to je da smo pokrenuli ribolov i ribolovnu školu koja je prošetala puste generacije dice. Pokušali smo dati ono što mi radimo godinama, znači da se druže s morem, da uživaju moru. Uh-huh. Oni koji su nas ozbiljno shvatili, pridružili su nam se, uživaju skupa s nama, postižu lipe rezultate. Koliko članova danas brojite? Natjecatelja, onih aktivnih natjecatelja koji su registrirani za ovu sezonu, nema puno jer mi smo mala sredina. Nas je bilo svega 21 registrirani natjecatelj na više njegovima natjecanja, ali kroz školu i kroz ostala događanja u klubu ih ima 100-tinjak. Uh-huh. A od toga mladih, djece? Mladih, djece, recimo škola je ove godine imala na klubskom natjecanju 25 lovaca. To je za ovaj sport koji nije toliko atraktivan, obzirom da nema sponzora, nema događanja, nema publiku. Nije tako lako ni angažirati mlade ljude da se bave ovim sportom, ali kad dođu, kad se zaraze, kao i mi, tako to ih čekat malo duže. Čuti o stvari, vidjeti tri kategorije u klubu. Koliko ima kategorija? Kako se dijeli? U stvari, u ovom sportu postoji 7 kategorija. Uh-huh. Imamo redom. Znači, natjecatelje U16, to je kategorija koju love i muškarci i djevojčice uzrasta do 16 godina. U21, u kojem također love muškarci i djevojčice zajedno, ali s tim da postoje dvije kategorije, postoje i obala i lov iz barke. U16 ne može loviti iz barke sa razloga što međunarodni propisi ne dozvoljavaju da djeca bez odobrenja roditelja se ukrcaju na brod. Tako da oni tek kad napune 16 godina i pređu u drugu kategoriju, love s broda. Iza toga tu su naše drage seniorke, one love s obale, ali imaju mogućnost nastupa i sa seniorima na brodici, ali su zasebna kategorija samo na obali. I tu su seniori koji love kako s obale, tako s barke i još ima jedna kategorija, to je lov iz barke rukom. To je u stvari jedan najtradicionalniji način lova koji se koristi sve tamo do kraja 80-ih godina kada su štapovi uvedeni kao obaveza na svim natjecanjima. I evo sad se pokušava malo to vratiti, retro prema nazad, jer su lani na prvi put poslije pustih godina na Kupu Hrvatske tu disciplinu ponovo uvrstili u natjecanje, tako da smo počeli organizirati županijsko natjecanje. A u kojoj ste vi mladene kategorije? Evo nisam na početku. Evo ja sam mladi senior. Mladi senior. Tako ja lovim u svim ovim seniorskim kategorijama, znači i obala, i brod, i ruka, i štap. Željka, evo, isto jedna seniorka. Kako je i kada počela ljubav prema ribolovu? I prije Stobreče ta ljubav već trajala. Ljubav prema ribolovu je u mene počela još, a nisam još išla niti u školu. Ja sam inače iz Makarske. Aha. I stalno sam bila po moru kad ite, uvijek su me doma vikali, ali to je bilo jače od mene. Kad sam došla u Split, udala sam se, muž mi je lovio, stalno sam bila s njim po brodu, a u takmičarskom lovu sam negdje od 97. malo kasnije sam počela taj takmičarski lov, nisam ni znala. Lovila sam za športski klub Zenta, od ove godine sam prešla u Stobreć i ja se te ljubavi s morem oko mora neodrećene djece. Strast uvijek ista? Uvijek ista. Uvijek ista. Može biti povrijeđen, nepovrijeđen, ovaki inaki, ali strast za morem, za ribolom, to je nešto što... Željka, vi ste inače iz zdravstva, da. Medicinska sestra, ovdje u Splitu, u kliničkom bolničkom centru. Ide li ribolovi kao terapija? Biste li ga preporučili? O, i to kakva terapija? To je za odmoriti dušu. Znaju li vaši kolege, evo, što je vaša strast pored posla? Znaju svi, znaju svi. I što komentiraju? Od pomoćnica preko sestara, likara, svi oni to mene pratu, znaju i neki su se uključili, ali posao medicinske sestre je malo grub, to su smjene, subote, nedjelje, praznici, a naša takmičenja zahtijevaju sve vikende, dva dana, trodnevna takmičenja, tako da to baš nije jednostavno svima odvojiti to vrijeme, ali rado bi oni lovili. Vrlo rado. Željka, natjecali ste se svugdje i u inozemstvu. Da. Ajmo nešto izdvojiti, evo, neka važnija, recimo, natjecanja, vama posebno važna. Evo, recimo, poslije počne od klubskih, pa županijskih, pa međužupanijskih, državnih i ako uđeš u reprezentaciju, dakle, svjetskih takmičenja.
Moj najveći rezultat recimo u Intosu, pojedinačno mjesto na međužupaniji, ekipno na državi. Na svjetsko smo osvojili i zlatnu medalju, ali u ekipnoj konkurenciji i srebrenu, ali lov vanka po Atlantiku, bili smo Španjolska, Francuska i Portugal, ne može se usporediti s našim lovom, niti s našim morem, niti s ovim guštima. Tako, lipo je otići, lipo je to vidjeti, lipo je prova, ali naše je uvijek more. Doma je samo najbolje. Tako, inspiracija, i ima i ribe i može se loviti. I da oni koji prvi put počne loviti, da ništa ne zna, uvijek će uvati bar onu jednu ribu. Tamo toga ne. Znači, svatko bi se u stvari mogao baviti ribolovom, uz dobru volju, uz ljubav? Uz dobru volju, uz ljubav, od sedam pa dokle god hoće. Vrlo jednostavno, samo treba doći, vidjeti, probati, doći samo pogledati. Znate, kad izgledate na županijsko takmičenje gdje nastupa 60 male dice od 7 do 16 godine, kad vi tu dicu vidite, s kojim guštom oni love, kako se oni trudu, 5 sati na suncu, pa nema ništa lipše od toga. Evo, virujte mi da ne. Što vas očekuje ovo ljeto, što se natjecanja tiče? A sad nas očekuje pauza, 7. i 8. mjesec, u 9. mjesec ide među županija, pa država i tako dalje, ko se plasira na viši rang. Dobro. Mi se nadamo da će to biti dobro. Ove godine nas je sve skupa u svim kategorijama dobro krenilo i ja mislim da bi tako trebali završiti. Ana, kategorija U21, kako je počela tvoja priča s ribolovom? Od kada traje? Pa od malena. Išla sam sa oca na more i zavolila se jednostavno. I onda preko Barba Mladena sam krenila po natjecanjima i to je to. I idem. Kako je protjecalo na natjecanjima? Je li bilo uspjeha? A na početku malo teže, ali kako sve sam starija, ima više iskustva, onda mi ide sve bolje. Preporučaš li svojim prijateljima? Da, ribolov? Definitivno. Marija, kategorija U16, da. Dakle do 16 tako godina. Je. Kako je krenula tvoja priča s ribolovom? Pa moj tata je išao nekoliko puta loviti sa trenerom i mene to zanimalo, pa sam se uključila. I bilo je natjecanje do sad i kod tebe? Da, mislim da je najvažnije bilo sada ove godine županijsko natjecanje, prvo ekipno mjesto i pojedinačno među prvih pet. Lijepo. Evo jedno pitanje za svakog od vas, možda to niste očekivali, možda i jeste. Mladene, vaš najbolji ulov? Ima ih puno. Teško se stvarno opredijeliti. To je sad, uvatili ste me. Moja prizna, uvatili ste me. Ima stvarno puno lipih riba, puno lipih ulova, puno lipih natjecanja. Ne znam šta bi izdvojio. A koju vam je ribu najdraže vidjeti? A, to se zna. Komarića i lubin, to je ono što se lovi, a ovo drugo je sve spotrije. Dobrodošlo, jeli? Ali ovo sve drugo je, kad su gušti, onda to su te dvije ribe koje se stvarno s guštom lovi, a ovo drugo su natjecateljski ulovi, to je posebna priča. Evo, vidimo što će seniorka reći. Ja ću se ispričavati, ja ću samo završiti jednu misl koja mi je pobjegla malo prije. Pitali ste uspjehe ovih ovdje. Evo vidite, ovdje sve županijske prvake. Županijski prvak senior z Brda, županijska prvakinja seniorka Sobale, županijska prvakinja s Broda za U21, ekipna prvakinja, znači do 16, znači sve vidite ekipne, ove pojedinačne prvake županije. Znači u visokom smo ribolovnom društvu, danas u studiju. Željka, jesu li Komarča i Lubin najbolji ulovi i za vas ili? A u našem takmičenju obično dobiva mala riba, recimo više male ribe nego jedna velika. E, ali meni se zalomilo na razigravanju za državnu reprezentaciju, pa ne jedna nego dvije komarče. E, onda sto posebni gušti. Eto tako. I nekako me te kraljice ljube više puta sa nja nju tako lovila i to je, eto tako. Ali sam najsretnija ako uhvatim puno male ribe. To je onda dobitak. Pravi gušti. Da. Dobro. Evo, s kojim bi se ulovom mogla pohvaliti? Pa ne znam, sve tu to tu negdje, ali meni je najdraže loviti arbune, to mi je nekako najveći gušt. A Marija, ti? Ja bi se složila s trenerom Komarča i Lubin. Komarča i Lubin. Evo za kraj, Čakule, s vama spomenut ćemo malu školu ribolova. Dakle, sve se ovdje radi volonterski, sve su ovo zaljubljenici. U more, u ribu, u ribolov, ajmo o maloj školi ribolova, doduše ima još vremena, ali ajmo najaviti kad starta, kome je namijenjena? Pa ovako, pazite, to ono što nismo rekli na početku, općenito što se tiče ovoga sporta, ovo je jedan van serijski sport u odnosu na druge sportove,
Ja kad s dicom razgovaram, kad ih pozivam u školu ribolova, prvo što im objasnim, kažem da su svi Ivanišević i Šuker i ostali u penziji, a da ja još uvijek se bavim sportom. Znajući, to je sport koji nema vremenske dobne granice da guštavam u sportu, tako da to je jedna ljubav za cijeli život. Djeca su od 7 godina pa naprijed, mada mi preferiramo zbog samog uzrasta i motorike rada koju djeca moraju primijeniti u toku školovanja, u zrancu da ih u principu uzimamo od drugog razreda osnovne škole pa naprijed. Ove mlađe jedino ako motorički i psihički mogu se uključiti u jedan takav rad. Teško je koncentraciju djeteta od 7 godina zadržati na 45 minuta koliko traje jedan školski sat, a da ne kažem kad treba motorički pratiti ove malo iskusnije starije. Škola se obično održava u zimskom periodu, znači to je od 2. do 5. mjeseca, jer u 5. mjesecu počinju natjecanja. U tom periodu, znači, ove nove đake pripremamo za sezonu, a sa starim lovcima vršimo treninge, dok u sezoni, zna se, natjecanja su forte svih događaja. Prije ovom neobaveznom razgovoru ste kazali da su muškarci i žene poprilično ravnopravni. Da pače. Što se tiče ribolova, da pače, da. Da pače, što se tiče toga, pogotovo u juniorskim kategorijama. U ovim juniorskim kategorijama imali smo veliki broj jako kvalitetnih lovaca žena koji su godinama pobjeđivali u kategorijama i u 16, u 21. Tu su ovdje Splita mala Tea Kapov, zatim moja Čerana koja je stvarno dugogodišnja bila prvakinja i reprezentativka. Mislim, nema generacije koja ne poluči bar jedan vrhunski, možemo reći ženski lik, lovački, koji napravi vrhunske rezultate. Imali su suradnje tjekom godine i s drugim klubovima? Da, pače. Pazite, mi kad smo počeli, mi smo bili jedina škola na ovom našem području, međutim, evo sada imate stvarno niz škola koji se otvorio po uzoru na nas na području Splitsko-dalmatinske županije. Tako da imate školu u Kaštelima, u Spinutu, u Makarskoj, u Zenti, mislim, svi klubovi manje više pokušavaju sada taj rad s djecom oplemeniti. Malo je kažem ono što sam rekao na početku, nezgodno to da ovo nije toliko atraktivan sport i nije tako lako dobiti kvalitetne mlade ljude da se bave ovim sportom, jer ovi drugi sportovi ipak imaju više atrakcije, ali je, bez obzira na mišljenje ljudi, ovo sport koji traži kompletno psihofizičku spremu čovjeka, isto kao da se bavi ne znam kojim sportom. Jer 5 sati na suncu, 5 sati na kamenu, to su napori koji stano provat da bi se vidjelo kako to izgleda. Ja vam mogu jednu malu anegdotu ispričati, ako imamo vremena za to. To je kad smo prije 15. godina napravili prvu seniorsku županiju s obale, jer godinama recimo seniori Splitsko-dalmatinske županije nisu održavali natjecanje s obale. I onda smo namjerno napravili zajedno natjecanje na kojem su lovile i žene, i juniori, i seniori. Zajednički bio početak lova u 10 sati, svi seniori koji su uvijek mislili da žene i djeca se zabavljaju na obali, ona je sjedi, ona je ne može, ona je nema više udica za lov, ona je nema ničega, onda sam samo rekao, sad se gospodo okrenite i pogledajte one tamo štapove u zraku, poklonite se i naučite to raditi i to je to. Što vi radite inače, što ste po profesiji? Ja sam po profesiji ekonomista, inače sam djelatnik javne ustanove Sportski objekt u Splitu, ali dobro. Zaljubljenik mora, cijeli život u sportu, cijeli život na moru. Sad vi se slažete da je ribolov terapija, kako je Željka. I više od toga. To je nešto što možemo samo preporučiti svakome mladome i starome čovjeku. Ja kažem, poziv za našu školu ribolova uvijek važi od 7 do 77. Nikad nije kasno da nam se pridružite, uživate s nama na moru. Evo, poštovani gledatelji, sve ste čuli. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. U prilogu koji slijedi pogledat ćemo kako je protekla izložba nakita u dvorcu Vituri u Kašte Lukšiću autora Feđe Arona Bučića i Jasmine Kos.
Ovi unikatni i nosivi komadi nakita koje je lako zamisliti kako krase neku suvremenu odjevnu kombinaciju skriva u povijest dugu 2000 godina. Riječ je o rimskom staklu o arheološkom nalazu pronađenom arheološkim iskapanjima na području Izraela. Dakle, osnovni materijal ove naše kolekcije nakita je rimsko staklo. To je arheološki nalaz star 2000 godina. Uzimali smo komade tog rimskog stakla koje nije bilo moguće rekonstruirati u njihov originalni uporabni oblik. Da li je to bila čaša za vino ili neki tanjurić i slično. Već komadi koji su samo ležali, bili zaboravljeni, mrtvi na neki način, mi smo ih odlučili nekako uzeti, vratiti natrag u život, ne samo u život, nego napraviti ljepotu od njih. Ideja nam je bila uzeti nešto što je stoljećima bilo zakopano ispod zemlje, odnosno evo 2000 godina, i to staviti na vratove nekih lijepih žena, neka nose, neka se život ponovno stvara. Jasmina Kos, dugogodišnja novinarka, na samim je početcima svojeg umjetničkog puta. Stoga ističe kako je suradnja s renomiranim umjetnikom Feđom Aronom Bučićem na prvoj izložbi njihovog zajedničkog projekta LKNA umjetničke radionice posebno veseli. Feđa Aron Bučić pak nije stigao na otvorenje izložbe u Kaštelama. On je naime u tim trenucima letio za Katmandu. Evo, glavni autor ove naše umjetničke radionice Elkana upravo je na putu za daleki istok dok sam ja ostala ovdje na zapadu, tako da nekako i već i to je simbolika ovog našeg grada. Odlučili smo da odmah u prvoj izložbi umjetničke radionice Elkana obuhvatimo ono što je naš dom, što je naše igralište, a to je nekako cijeli svijet. Druga stvar je to što je ono što je centar ove izložbe, a to je to rimsko staklo, arheološki nalaz koji je pronađen na području Izraela, koji je star 2000 godina, a Izrael je upravo to mjesto gdje istok susreće zapad. Zato smo odlučili za ovu prvu izložbu, imajući u vidu i materiju od koje radimo, upravo je nekako objediniti cijeli svijet i dati poligon za igru za budućnost. Izložba je izazvala veliko zanimanje Kaštelana, a ravnatelj muzeja grada Kaštela kaže kako je ovo tek početak, jer ih ovo ljeto očekuje niz zanimljivosti iz repertoara Kaštelanskog kulturnog ljeta. Kulturno ljeto ima niz događanja. Mi smo pripremili 6 izložbi, znači ovo je prva. Imamo sad za par dana u Kaštel Sučurcu izložbu skulptura gospodina Jurišića, u 7. mjesec 2 izložbe i u 8. mjesec 2 izložbe. Tako da smo ove godine stvarno se potrudili da budemo i ovdje u Kaštel Lukšiću i Kaštel Sučurcu da se održavaju izložbe. Izložbu je došao ispred grada podržati gradonačelnik Kaštela Ivan Udovičić, koji je pohvalio Kaštela kao ne samo turističku, nego i kulturnu destinaciju. Pa Kaštela između ostalog jesu i kulturna destinacija, obzirom na bogatstvo onoga svega što je povijest ostavila u Kaštelima, znači kultura je jedan od ponudbenih elemenata turističke ponude. I evo je ova izložba na početku Kaštelanskog kulturnog ljeta, mislim da je dobar poziv kako domaćem stanovništvu, tako isto gostima. Ovoga će, vjerujem, ove godine biti ovdje u muzeju i dvorcu Vituri još izložbe ovakvih ili sličnih, i ja vjerujem da je to najbolji poziv za ovu turističku sezonu. Vrijedi spomenuti kako je sav nakit izložen na izložbi prodajni, a kupiti se može putem službene stranice LKNA umjetničke radionice. Naime, Izrael, zemlja u kojoj je pronađeno ovo rimsko staklo, jedna je od rijetkih u svijetu koja prodaje dijelove arheoloških nalaza. Zanimljivost je da je propadanje stakla tijekom vremena pod zemljom dovelo do takozvane irizacije, stvaranja ljuskica u duginim bojama na staklenoj površini, što je jedno od prepoznatljivih obilježja rimskog stakla. Gdje ja tek sanjam, držiš mi svjetlo
dogrli noć u svoju tišinu. Sam moram poć, sad si daleko, ali još preblizu. Odmaram oči na tvome licu, tek jedna suza svjedok je tuge. Kako te naći u bojama duge? Zaluta li vjetar kao da svira baš onu našu, sjećaš se mila? Kad smo od trnja vidjeli cvijeće, u svemu našli kapljicu sreće. Ljubiš li nekog ko što si mene? Da li još čuvaš sve uspomene? Ja sam ti isti, pjevam i sviram, grle me zore, nosi me plima. Daleko, ali još preblizu. Odmaram oči na tvome licu, tek jedna suza svjedok je tuge. Kako te naći u bojama duge? Zaluta li vjetar kao da svira svoho trnja vidjeli cvijeće, u svemu našli kapljicu sreće? Ljubiš li nekog ko što si mene? Da li još čuvaš sve uspomene? Ja sam ti isti, pjevam i sviram, grle me zore, nosi me plima. Grle me zore, nosi me plima. I u trećem bloku današnje Čakule na Jadranu govorimo o Međunarodnom dječjem festivalu Mali Split, koji će se i ove godine naravno držati na Prokurativama, i to 10. srpnja. A u studiju, evo možemo slobodno kazati, imamo veterane Malog Splita. To je pjevačica Carmen Pletikosić i skladatelj i pjevač Boris Krivec. Dobro nam došli, lijep pozdrav. Dobar dan. Evo odmah da kažemo na početku da ćemo telefonski skoknuti i do Karlovca i do Virovitice, jer nam stižu dječji zborovi i iz tih gradova. U Karlovcu razgovaramo sa voditeljicom zbora Zorica Irenom Božičević, a u Virovitici u ime zbora glazbene igraonice, glazbene škole Jan Blašimski razgovara Ana Filipović. Pa evo, ja sam nam za koji trenutak da ćemo s Karlovcem ili s Viroviticom biti u kontaktu. Boris, da ćemo Dami riječ. Naravno. Carmen, koji je ovo put na Malom Splitu? Šesti. Uh-huh. Šesti u onoj teen kategoriji, naravno. Da. Evo da ćemo par riječi o ovogodišnjim pjesmi. Pa moja pjesma ove godine se zove Ludo srce i autor je Petar Radanović. I eto, to je to. Znači, ljubavna. Ja se nadam da će se svima svidjeti, da. Aha, tvoje su inače ljubavne. Jesu. Sve bile, koliko se ja sjećam. Evo, malo da otkrijemo
pjesmi kakva je, brza, spora? Pa pjesma je onako brza, plesna. Aha. I meni se sviđa, nadam se da će se i svima drugima. Pretpostavljam da te prati tvoj plesni klub Pulsar. Da. Čija si i ti u stvari članica, no gdje na Malom Splitu si nam pjevačica. Teku li probe u redu, sastajali ti se, koliko često, evo, u kojoj ste fazi? Pa evo, sastajemo se sad onako za početak lagano, samo jedan put jedno možda da se malo nađemo, proradimo, a onda prije festivala ćemo to malo jače. A jesi li otišla u studio, već snimila? Je, pjesma je snimljena, da. Dakle, sad se radi na koreografiji. Da, više ovako na ovom scenskom dijelu nastupa. Dobro, uglavnom pjevači baš ne vole kad to od njih tražimo, ali evo, budući smo mi vaši medijski promotori, pa možemo sebi dati za pravo malo ekskluzive. Evo, dogovorili smo sa umjetničkim ravnateljem da možemo čuti malo refrena tvoje pjesme. Onako, rekli bi Splićani usuvo. Dobro, možete, ako pa želite. Samo refren. Može, samo refren. Dobro. Ludo je moje srce kad se smije, volite kako nikad niko nije. Ludo je moje srce kad se smije, volite kako nikad niko nije. O, lijepo. Da, Boris, odlično. Evo, tvoja ocjena, može opisna. Odlično, odlično. Sviđa mi se skroz. Dobro, danas ne čekaju naši dragi gosti iz Karlovca, Dječji zbor Zorica, evo već četvrtu godinu na Malom Splitu, a mi razgovaramo s njihovom voditeljicom, profesoricom Irenom Božičević. Nadam se da se dobro čujemo. Lijep pozdrav iz Splita, iz Čakule na Jadranu. Dobar dan iz sunčanog Karlovca. Pozdrav svim slušateljima. Kako teku pripreme? U kojoj ste fazi? Znate kako. Užurbano i s velikim veseljem. Djeca se vesele svaki puta, tako i ove godine. Svi jedva čekaju autobus koji će ih odvesti za Split. Lijepo. Pjesma ove godine ide pod nazivom Kukuriku. Tako je. Radi se, naravno, to je pjesma Nede Zubana, a sam naziv pjesme govori o tome o čem se radi. Znači, kokot ili pjeto, ne znam kako ga zovete, odlučio je malo napustiti svoj kokošinjac i ogradu, spazi ga lisica, uhvati, spašava ga lovac, spas, evo, jako zanimljivo, pa će tako, vjerujem, biti naša koreografija i nastup zanimljivo ove godine, jako. Lijepo. Evo, prigoda da čujemo i par riječi o zboru Zorica iz Karlovca, onako jedna osobna iskaznica, Irena, rekli bismo. Može, evo, Zorice su vam nastale kao podmladak prvog hrvatskog pjevačkog društva Zore još prije 10 godina, točno, imali smo i obljetnički koncert. To su djece od 3 godine starosti do 10 trenutno, a oni koji su starija, koji žele nastaviti pjevati, za njih smo, evo, ove godine krenuli sa vokalnom skupinom, manji sastav, do 15 godina koji pjevaju i plešu svaku pjesmu koreografski, više glasno, naravno. Aha. I onda će oni, kada napune 15 godina, otići pjevati u veliki mešoviti zbor. Evo, tako generacije odgajamo i njegujemo vokalnu glazbu u Karlovcu. Mali Karlovčani su imali uspjeha na Malom Splitu? Proteklih godina, evo, bilo je nekih nagrada, da? Evo da čujemo. Vole nas u Splitu kao što mi volimo Split, evo, da vam kažem. Imali smo krasne pjesme, uvijek smo nešto osvojili na svu našu sreću. A gledajte, možemo se nadati svake godine, a sad da li ćemo imati, ali ne, nije nam to toliko bitno, bitno da se družimo, da smo tu, da nađemo načina i vremena da dođemo malo u Split i plus toga to je... Rating je tu u pitanju, to je najveći po nama festival dječjih pjesama i vrlo rado dođemo i sretni smo kad nam jave da nam je pjesma primljena. Hoće li Irena biti vremena za kupanje? Jeste li to ukalkulirali? Da. To je već organizacija, znate kako je to, roditelji, voditeljica, djeca, oni se kupaju, onda voditeljica naravno se ne kupa pa ode pokupiti sve ono što treba i obaviti, a onda oni se sjedin dođu na večer, malo su umorni, malo crveni, jel, ali to se ne osjeti. Neki spavaju na rukama, kasnije u autobusu se spava i tako, evo. Lijepo. Nažalost, nema sredstava da se ostane više dana, ali jednog dana će, nadam se, biti i to. Tako je, Irena, hvala na javljanju. Veliki pozdrav Karlovcu i dječjem zboru Zorica. Vidimo hvala se 10. srpnja na Malom Splitu. Vidimo se i evo, dođite, navijete za nas, oni koji nas vole, a svi nas vole, evo.
Malo sam umišljena, šta ćete, imam i ja domaćinske krvi u sebi. Hvala vam na pozivu. Dobro, Irena, lijep pozdrav. Pozdrav Karlovcu. Evo, mi ćemo nastaviti našu čakulu u studiju, pa ćemo za koju minutu stupiti u kontakt i sa Viroviticom. Boris, koja je godina tebi na Malom Splitu kao skladatelju, je? Pa ja mislim da sam evo sami početak, a je sad koji nisam brojila godine, ali aha, skoro sve otkad postoji, on postoji 26 godina, zar ne? Pa ja mislim... A bilo je i nagrada tijekom ovih svih godina, baš koje su se odnosile na tebe kao autora? Je, bilo je ono... Što bi značilo da onako znaš pogoditi u žicu djeci? Kako pa to, je pisati pa to me veseli, te dječije pjesme? Nije. Za koga je lakše u stvari, možda da tako upitam? Pa to je ovih priča, meni je lakše raditi za dicu, zato što ništa, to me baš raduje, veseli, oni su nekako iskreni, nema pojma. Uh-huh. Odrasli su naravno ozbiljni, ono, uh-huh, ovo je sve nekako prštavije, veselije. Neposrednije. Neposrednije. Dozvoljavaš li, bili dozvoljavo da se dijete malo i umiješa u taj tvoj skladateljski dio posla? Apsolutno. Ne znam, u tekst? Naravno. Da se nešto mijenja, prilagođava? Sve, ja na sve pristajem. Aha. Sve, samo da smo svi zadovoljni. Aha, a ono po čemu si ti poznat i kao kompozitor inače, i za velike i za male, recimo to tako, evo da uvijek pišeš o ljubavi. Tako ljubav je onako neiscrpan izvor. Tako za je tebe. Tako je. Pišem. Kako ljubav nastaju tvoje pjesme? Jesi li ti od onih što piše u dahu sve ili jedna pjesma nastaje dugo? Kako pa ima i raznih. Ima i raznih. Aha. Imaju ovi što nastaju u dahu, to je ono, napune što se desi i sad napišeš pjesmu u roku od 2 minute, a nekad je par dana piše. A što te može inspirirati? Pa znaš da to je nemoguće u stvari odgovoriti. To sam baš razmišlja. To može bilo šta biti. Može biti bilo šta, bilo koji zvuk, zvuk stolice koja je ozvonila od pod ili kap kiše ili nemam pojma. Evo kad su djeca u pitanju, uopće natjecanje djece u pjevanju, što bi po tebi trebao biti nekakav glavni kriterij, osnovna smjernica za dodjelu nagrade? Prvo i osnovno da, pošto dite piva, da zna pivat. Da, da piva ispravno, da ima ugodan glas. Da, a ako je već festivalski dio, naravno da je ta pjesma kvalitetna. Kvalitetna glazba, stihovi. Znači, sasvim normalne stvari, ništa. A ne poklapa se baš uvijek mišljenje publike i mišljenje struke, evo ti to i sam znaš. Ba često puta se baš onako razilaze. Pa i ne mora. Mislim da ne mora se poklapati. Jednostavno, nešto se publici svidi, a sad... Struka ne čuje ono što čuje publika i obrnuto, ja? To je živa istina, ono. Koga briga je ovaj stavljan maj susedan i sad je meni to lipo zazvučalo u pismi, briga, ne znam, neko kao iz publike, zato možda mu se sviđa samo ta emocija od pjevača ili, ne znam, neka riječ, ti refren. A inače, kakva je atmosfera na Malom Splitu? Evo, kako ti doživljavaš u dječju manifestaciji? Pa ja se svake godine tome veselim i guštam u tome. I čast mi je što sam uopće dio toga festivala Malog Splita. Ono, to me baš iskreno veseli. Gdje ti budeš ono iza, gdje je baš onako šušur pravi, obično si tamo u onom dijelu? Jesam, ja sam baš gdje šušur, ali obiđen ja sve, jer mi je baš gušt doživit kompletan. I ispred bine, iza bine, svudje. Lijepo. Mi ćemo sad skoknuti do Virovitice, zbor glazbene igraonice, glazbene škole Jan Vlašimski. Dakle, ove godine su na Malom Splitu, a mi razgovaramo s njihovom voditeljicom Anom Filipović. Ana, lijep pozdrav i pozdrav Virovitici iz Splita. Dobar dan, lijep pozdrav i vama, evo, iz vruće Slavonije. Evo, ove godine što možemo očekivati od Virovitičana u Splitu? Što nam spremate? Pa evo, dolazimo sa jednom lijepom pjesmom. Pjesma se zove Putujemo. Tekst je napisala gospođa Ljiljana Tonček, glazbu i aranžman Dejan Premel. Pjesma zapravo govori o nekakvoj našoj čežnji za vašim morem. Eto, tri su solistice. Daša Filipović, Nina Rajnović i Nika Budeš. Inače, evo, prigoda je ovo da progovorimo i o zboru iz Virovitice, dakle zbor glazbene igraonice, glazbene škole Jan Vlašimski. Što biste kazali, evo, u kratkim crtama?
Pa evo, zbor djeluje unazad nekih 5 godina. Trenutno broji oko 86 malih slavuja od 3 do 8 godina. U Split, evo, nažalost, ne mogu doći svi, pa evo, dolaze 15 slavuja, onih malo starijih. Aha, aha. Eto, pa nastupamo osim nekakvih, ne znam, manifestacija, ne znam, priredbi, nekakvih humanitarnih, na humanitarnim koncertima, nastupamo i na festivalima. Evo, prošle godine smo izdali svoj prvi nosač zvuka, na koji smo jako ponosni. Također, evo, možete nas gledati na top listi dječje televizije. Eto, lijepo. Ana, dobro, kakva su očekivanja za Mali Split? Napisali ste negdje da vam nije previše stalo do nagrada. Pa da, evo, nekako bili smo jako uzbuđeni zapravo što uopće dolazimo. Jako se veselimo što ćemo upoznati nove prijatelje i što ćemo, evo, malo vremena provesti u vašem gradu. Neka djeca još nikad nisu bila u Splitu, pa je to njima veliki doživljaj. A evo, također malo ćemo se i okupati. E, lijepo. Toliko za sad iz Virovitice. Vidimo se onda na Malom Splitu 10. srpnja. Pozdrav Virovitice. Naravno, hvala vam puno. I vama također. Evo, hvala lijepa. Bila je to Ana Filipović iz Virovitice. Evo, mi smo na samom kraju. Carmen, kakva su tvoje očekivanja ove godine na Malom Splitu? Evo, ti si već brojne nagrade osvajala i Grand Prix. Kakva su očekivanja ove godine? Pa ja nemam nikakva posebna očekivanja, osim da upoznam nove prijatelje i opet svake godine neko novo iskustvo. I nadam se da će tako biti. Dobro, evo, za sam kraj, Boris, za tvoju publiku, kako će biti ovo ljeto? Hoćemo li te negdje u blizini Splita uskoro moći čuti, vidjeti? Mislim da će ovog ljeta održati jedan koncert na otvorenome na Ovčice, klub Ovčice na Ovčicama. Eto, tako, nekako. Dobro, mi ćemo to još na vrijeme najaviti. Evo, mi se trudimo pratiti tvoj rad. Hvala. I tvoje nastupe. Bilo je to sve za danas. Naravno, Televizija Jadran i dalje prati pripreme za Mali Split. Hvala vam na gostovanju. Bilo je to sve u ovoj Čakuli 10. srpnja, dakle 26. po redu Mali Split.